Kada bi odgovornost za ono što se događa u gradu Zagrebu prvenstveno ležala na vladi, onda bi izbori za gradonačelnika bili potpuno bespotrebni. Kakva je to politička poruka onih koji su se za te iste izbore kandidirali? Gdje je trenutno predsjednica odbora za zaštitu okoliša da tamo zabije zastavu kao što je trčala u Osijek i pobrine se za zdravlje okoliša, ali i građana koji žive na Jakuševcu? Dakle, mi smo u gradu Zagrebu imali otprilike najavu jedne nove inspekcije tjedno da se vidi tko što baca u nove plave vrećice. I dok se tako radikalno i intenzivno radilo na plavim vrećicama i na kažnjavanju građana koji ne znaju razvrstavati otpad, istodobno svo to vrijeme naš gradonačelnik nije imao pojma kako i što učiniti s tim istim otpadom, a bez da ugrozi zdravlje građana grada Zagreba. I to je doista poražavajuće, a u konačnici je i sukus njegove dvoipolgodišnje politike prema gradu Zagrebu. Prozvali ste gospođu Benčić, što bi ona u funkciji predsjednice odbora za zaštitu okoliša trebala učiniti? S obzirom da gospođa Benčić zna što bi trebala učiniti vlada i s obzirom da oni tvrde da je ovo stvar koja se tiče i državne politike, onda očito uključuje i tijela Hrvatskog sabora. Ona kao predsjednica odbora za zaštitu okoliša je znala što treba učiniti kada se dogodio slučaj Osijeka. Sada očekujemo da postupi jednako, ako ne još angažiranije, kada se događa ova ekološka katastrofa na Jakuševcu. Tematska sjednica onda? Minimalno tematska sjednica sa pozivanjem i prozivanjem svih nadležnih u ovom slučaju, prije svega njihove vlasti u gradu Zagrebu.